sekretarić, poštovani gospodine Čutura. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da ćemo niz obilježavanja 100. obljetnice rođenja prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana i prvog predsjednika HDZ-a, večeras upotpuniti ovom izložbom koju je pripremio doktor Dinko Čutura, koja se dugo pripremala, zahvaljujem obitelji na brojnim dokumentima koje ste ustupili, kako bi najšira javnost mogla steći uvid u brojne pojedinosti bogatoga života najvećeg hrvatskog državnika u povijesti. Ovdje su svi dokumenti iz tih kuzničkih dana, njegovo vrijeme tzv. Disidenstva. Ovo je ono zamišljenje, jedna fotografija koja je jasno. Vanja, strana i koja je dobro. Oni je otvrno ovo. Ovdje je samo fotografija. Vanja, i sada da te krećemo u Zagreb prema Zagrebskim dvorima. Ovo je dakle jedan Asija pripremna. A ovo je sada već kuven, hrvatski dvorja.